Dosadilo se više ubjeđivati sa nekim ljudima, sa nekim prije svega stranačkim ljudima i najužim rukovodstvom oko pojedinih stvari. I neću to da iznosim ovdje i neću ništa ružno da kažem o tim ljudima. Možda imamo samo drugačije viđenje tih stvari. Ali moram reći da sam ja predsjedniku u razgovoru sa njim rekao da ja ne mogu da budem u stranci u kojoj odlučujuću riječ imaju narkomani, pederi i kriminalci. Ali ja i sad kažem, ne trebamo ništa ružno, 2 decenije zajedničkog rada su iza nas, urađeno je tu i mnogo dobrih poslova.